Oca i Sina i Duha Svetoga, mir vama. Srdačno sve pozdravljam. Osobito želim pozdraviti vas koji ste se s nama povezali zahvaljujući prijenosu preko televizije i naših internetskih stranica. Želimo evo večeras doći u vaše domove i u vašim domovima u povezanosti s nama učiniti dvoranu posljednje večere, koju ćemo se oprostiti od našeg gospodina, slušati ga, ali i dijeliti njegove osjećaje jedni prema drugima. Nadam se da ste vi u svojim obiteljima pripravili posude, vodu, ubruse i da ćete, jer mi to ne možemo ovdje napraviti, napraviti obred pranja nogu jednim drugima. Mi ćemo vas pratiti molitvom, kao što i vas pozivamo da se uključite s molitvom ovdje ovo slavlje, ovu Euharistiju, u kojoj evo, na ovaj način na koji možemo, sudjelujemo želeći također dijeliti osjećaje našeg gospodina, otvoriti se njegovoj ljubavi kako bismo mogli na različite načine u svojoj svakodnevici biti svjedoci te ljubavi. Osobito se ta ljubav očituje u ovom tajstvu Euharistije u kojem nam se gospodin potpuno daje. Želi postati mi da bismo mi mogli postati on. Krenimo prema tom preobraženju, priznajući se slabima i nedostojnima i moleći gospodina da nam opere noge, da nas učini dostojnima, kako bi nas mogao učiniti dionicima svoje beskrajne ljubavi. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju vas za djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Hvala Bogu na visini.
Bože, slavimo presvetu večer kad je Tvoj jedinorođenac spreman da pođe u smrt predao crkvi žrtvu novoga saveza i gozbu svoje ljubavi. Daj da iz togo tajstva crpemo ljubav i život po Gospodinu našemu Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige Izlaska. U one dane Gospodin reče Mojsiju i Aronu u zemlji egipatskoj: ovaj mjesec neka vam bude početak mjesecima, neka vam bude prvi mjesec u godini. Ovo objavite svoj zajednici izraelskoj. 10. dana ovoga mjeseca neka svatko za porodicu pribavi jedno živinče, tako jedno na kuću. Ako je porodica premalena da ga potroši, neka se ona priključi svome susjedu, najbližoj kući, prema broju osoba. Podijelite živinče prema tome koliko koja osoba može pojesti. Živinče neka bude bez mane, od jedne godine i muško. Možete izabrati bilo janje, bilo kozle. Čuvajte ga do 14. dana ovoga mjeseca, a onda neka ga sva izraelska zajednica zakolje između dva sutona. Neka uzmu krvi i poškrope oba dovratnika i nadvratnik kuće u kojoj se bude blagovalo. Meso pečeno na vatri neka se pojede te iste noći sa beskvasnim kruhom i gorkim zeljem. A ovako ga blagujte: opasani bokova s obućom na nogama i sa štapom u ruci. Jedite ga žurno, to je Pasha Gospodnja, jer te ću noći ja poći egipatskom zemljom i pobiti sve prvorođence u zemlji egipatskoj, i čovjeka i životinju. Ja, Gospodin, kaznit ću i sva egipatska božanstva. Krv neka bude znak na kućama u kojima vi budete. Gdje god spazim krv, prijeći ću vas. Tako ćete izbjeći pokolju zatornomu kad se oborim na zemlju egipatsku. Taj dan neka vam bude spomendan. Slavite ga kao blagdan u čast Gospodinu. Svetkujte ga po trajnoj uredbi od koljena do koljena. Riječ Gospodnja. Zvati ime Gospodenje. Dragocjena je u očima Gospodenjim smrt pobožnika njegovih. Gospodine Tvoj sam sluga, Sine sluškinje Tvoje,
Ti si razriješio okove moje. Tebi ću prinijeti žrtve zahvalene, zazvaću ime Gospodenje, izvršit ću Gospodinu zavjete svoje pred svim pukom njegovim. Čitanje prve poslanice svetoga Pavla, apostola Korinčanima. Braćo, ja od Gospodina primih što vama predadoh. Gospodin Isus, one noći kad bijaše predan, uze kruh, zahvalivši, razlomi i reče, ovo je tijelo moje za vas, ovo činite meni na spomen. Tako i čašu po večeri govoreći, ova čaša novi je savez u mojoj krvi. Ovo činite kad god pijete meni na spomen. Doista, kad god jedete ovaj kruh i pijete čašu, smrt Gospodnju navješćujete dok On ne dođe. Riječ Gospodnja. Jed vam novu dajem, govori Gospodin. Ljubite jedni druge kao što sam ja ljubio vas. Gospodin s vama. Čitanje svetog evanđelja po Ivanu. Bijaše pred blagdan Pashe, Isus znajući da je došao njegov čas, da prijeđe s ovoga svijeta Otcu, jer je ljubio svoje one u svijetu, do kraja ih je ljubio. I za večerom, pošto je đavao već ubacio u srce Juda Iškariotskoga, sina Šimunova odluku da ga izda. Isus, znajući da mu je otac sve predao u ruke, da je od Boga izašao i da k Bogu ide, ustao od večere, odloži gornje haljine, uze ubrus i opasa se. Nalije zatim vode u praonik
i počne učenicima prati noge i otirati ih ubrusom kojim je bio opasan. Dođe tako do Šimuna Petra, a on će mu, Gospodine, zar dati meni perešno oge? Odgovori mu Isus, što ja činim ti sada ne znaš, ali shvatit ćeš poslije. Reče mu Petar, nećeš ti meni prati nogu nikada. Isus mu odvrati, ako te ne operem, nećeš imati dijela sa mnom. Na to će mu Šimun Petar, Gospodine, ne samo noge, nego i ruke i glavu moju. Kaže mu Isus, koji se okupao ne treba druge da opere nego samo noge i savje čist. I vi ste čisti, ali svi niste. Jer je znao tko će ga izdati, stoga je i rekao, niste svi čisti. Kad im dakle opra noge, uze svoje haljine, sjede za stol i reče im, razumijete li što sam vam učinio? Vi me zovete učiteljem i gospodinom, pravo i velite, jer ja to je sam. Ako dakle ja, Gospodin i učitelj, vama oprah noge, treba da i vi činite kao što ja vama učini. Riječ Gospodnja. Ova sveta noć u kojoj slavimo spomen Gospodnje večere puna je simbolike i prepuna osjećaja kojim Gospodin pristupa
svojim učenicima, ali želi pristupiti svima nama. Puno se i tema može večeras spomenuti, no ja bih se zadržao samo na jednoj, nekako mi se čini važna, osobito u ovom vremenu, a ta tema je tema slobode. Isus ulazi u otajstvo svoje muke, smrti i uskrsnuća potpuno slobodan. Kad govorimo o slobodi, uvijek se dobro ovdje u Dubrovniku prisjetiti i himne slobodi našeg Ivana Gundulića. O lijepa, o draga, o slatka slobodo, darukom sva blaga višnji nam Bog je do, uzroče istine od naše sve slave, ure su jedini od ove Dubrave, sva srebra, sva zlata, svi ljudski životi ne mogu biti plata tvoj čistoj ljepoti. No koja je to sloboda o kojoj Gundulić pjeva? Sloboda koja je naš grad učinila ovakvim gradom kakvog svi mi volimo i s kojim se svi ponosimo. Nije to bilo kakva sloboda. Nije to ona sloboda kako je mi često zamišljamo, sloboda moći činiti što hoćeš. To je sloboda koja se najbolje ostvaruje i pokazuje kroz jedan drugi izraz, a taj izraz je služenje. Moć slobode se najbolje prepoznaje u služenju. Služenje je istinska moć slobode. Ovih se dana s pravom dosta govori o tom kako se zbog straha od širenja COVID-19 i pandemije sve više ograničavaju ljudske slobode. Evo zato smo mi ovdje u ovom broju u crkvi. Vi ste vani, niste slobodni ući jer smo stavili prepreku. Drugi su ostali kod svojih kuća jer znaju da neće moći sudjelovati. No, jesmo li zato prestali biti slobodni? Je li nam oduzeta sloboda? Ako je shvatimo ono moć činiti što hoćeš, onda jest. Ali ako je shvaćamo ovom Kristovom značenju kao mogućnost i moć služenja, onda smo zapravo mi i ovdje u crkvi i vani i vi ko svojih kuća itekako slobodni. I sve nam se može oduzeti. I imovina, kroz povijest se toliko puta to događalo, i dobar glas, nažalost, to se događa i danas, i ljudska prava, mnogima su i danas ljudska prava ugrožena, sjetimo se samo onih nerođenih, pa onih koji su bolesni, ili onih koji žele ući u Europu radi toga što žele bolji život. Može nas i razapeti kao Krista. Može nas se zatvoriti u crkve ili nam zabraniti u njih doći, kao što nam se događa u ovom vremenu zbog pandemije, opasnosti od njezinog širenja. Ali nitko nam ne može oduzeti moć služenja u ljubavi, a to je istinska sloboda. Mi u svojoj slobodi bili prikovani na križu ili slobodni ići kamo god želimo, imamo moć služiti.
I ono što nam se oduzme i ono što nam se nametne možemo pretvoriti u sredstvo, sredstvo služenja u ljubavi. Draga braćo i sestre, mi smo gospodari slobode u služenju u ljubavi. Sloboda služenja u ljubavi je sloboda koja se pokazuje najprije u obiteljskim odnosima. Jedan brak ne može nastati, on je nevaljan bez ove slobode na služenje. Muža ženi, žene mužu, oni djeci, djeca njima osobito kad su u starijoj dobi. No tu se ne zaustavlja. Iz tog ambijenta koji je važan, temeljan, se onda širi na sve dimenzije života, sva zvanja i zanimanja, sve susrete i odnose. Na slobodi za služenje se grade bolji društveni, ali i unutar crkveni odnosi. Evo to je ono s čim se ponosimo kad govorimo o povijesti ovog grada i ove biskupije. Sloboda služenja je pokretač svega. Kad nje ima, ima života. Bez nje je sve polako, ali sigurno prepušteno kulturi smrti. Zašto umiremo kao narod? Zato što smo zakazali ovoj slobodi služiti. A onda su sve ovo drugo samo posljedice toga. Prapočelo onog umiranja, onog ne biti slobodni zaslužiti, je u onom prapovijesnom neću služiti, kojega je izgovorio Sotona. Prisutnost slobode za služenje, s druge strane, svoj vrhunac dobiva u onom Kristovom. Evo dolazim, Gospodine, vršiti volju Tvoju. Dok je problem sa služenjem u onom krajnjem egoizmu, okrenutosti samo sebi, svojim interesima. Sloboda služenja je prisutna u onom najsavršenijem obliku altruizma, u onom stavljanju sebe u službu drugih, koje svoj vrhunac ima u daru života, za druge nema veće ljubavi od doveda tko položi živo svoj za svoje prijatelje, kao što je to u svojoj slobodi, koja je sloboda služenja učinio sam Isus Krist. Draga braćo i sestre, večeras u ovom tajstvu oproštajne večere od našeg Gospodina i mi se možemo pridružiti tom otajstvu i postati slobodni za služenje. No postoji jedan preduvjet, a taj preduvjet je da moramo dozvoliti Gospodinu da On najprije nama služi. Da moramo, da bismo mogli prati noge drugima, dozvoliti Gospodinu da nam On opere noge. Jer i njemu su par dana prije ovog događaja također bile oprane noge od Marije, koja ih je oprala i obrisala svojom kosom i pomazala pomašću. Isus je dozvolio da mu se operu noge i od tog iskustva
je naučio koliko je važno prati noge drugima. Evo zato ako želimo da doista budemo slobodni zaslužiti, moramo dozvoliti Gospodinu da nam On i u ovom euharistijskom otajstvu može služiti. Ako želimo, a to nam je zadaća i poslanje, drugima prati noge, trebamo i mi večeras dozvoliti Gospodinu da nam noge opere, jer riječi koje je uputio Petru, ako te ne operem, nećeš imati dijela sa mnom, a ovo oprati noge je simbolično oslobođenje od naših planova da bismo mogli slijediti Božji plan služenja u ljubavi. Evo, ako ne shvatimo to, nećemo moći imati dijela u toj potpunoj slobodi. A potpuna sloboda je samo sloboda za služenje. Gospodine, onda ne samo noge, nego i ruke i glavu, odgovorio je Petar. Evo, to biti potpuno predan Isusu, biti potpuno u svojoj slobodi predan zadaći služenja je odgovor koji Isusu treba dati svaki kršćanin. To je odgovor onih koji žele biti potpuno slobodni. A jedina moguća sloboda u punom smislu te riječi je sloboda služenja. Ona sloboda koju nam je gestom pranja nogu i svim onim što to, ta gesta u sebi sadrži, pokazao naš Gospodin. Jer ovo prati noge zapravo znači dati život za nas. Trajni spomen na to tajstvo je Euharistija. Ona je također i znak da hraneći se tim tajstvom i mi možemo postati novi ljudi, baštinici vječnog života u Bogu. Ima puno još poruka koji se iz ovog mogu izvući, no evo osobito je važna ta poruka o slobodi. Slobodi koja se ostvaruje u služenju, a onda i pretače u jedinstvenu zapovijed u kojoj svoj odjek i svoje ostvarenje imaju sve druge zapovjedi. Nažalost, često je zaboravljamo i ne stavljamo u središte, ali ona je središte i u njoj sve zapovjedi dobivaju smisao. Ta je zapovjed ljubavi, i to ne bilo kakve ljubavi, nego onakve ljubavi kakvom nas je ljubio Isus Krist. A on nas je, čuli smo i u večerašnjem evanđelju, ljubio do kraja. On će reći, ovo je moja zapovijed. Ljubite jedni druge kao što sam ja vas ljubio. Veće ljubavi nitko nema od ove da tko svoj život položi za svoje prijatelje. Draga braćo i sestre, ljubljeni smo. Bog nas u svojoj slobodi ljubi i oslobađa za služenje, za ljubav. A ovo potpuno oslobođenje koje je zapravo nova pasha, novi prijelaz, onaj stari prijelaz iz ropstva u slobodu kojem smo čitali u prvom čitanju, je samo simbol ovog prijelaza. Ali ovaj novi prijelaz, ovo potpuno novo oslobođenje je počelo onim, ako dakle ja, Gospodin i učitelj, vama oprah noge. A mora se nastaviti i u onom, to je poslanje, to je zadaća koja nas čini doista slobodnima. Treba da i vi jedni drugima perete noge.
primjer sam vam dao, da i vi činite kao što ja vama učinih, kaže nam Gospodin. Evo simbolički, vi koji ste kod svojih, u svojim domovima i sudjelujete u ovom slavlju, dok ćemo mi pjevati pjesme, ponovite tu gestu. Operite jedni drugima noge. Budite slobodni u služenju, kako biste ljubili onako kako Krist ljubi. Budite jedni drugima Krist. Kako bi onda svi zajedno mogli imati dijela u njegovom poslanju i biti svjedoci njegove ljubavi. Thank you.
kao oni koji su uz gospodina i koji su uzeli dijela u njegovom poslanju, uputimo svoje molitve. Za crkvu koju si darovao Euharistiju, da nauči sa žarom slaviti sveta otajstva tvoje ljubavi, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za papu našega Franju, biskupa našega Matu, sve biskupe, svećenike, đakone, da žive životom spašenika i budu vjerodostojni navjestitelji tvoga spasenja, molimo te. Za sve ljude svijeta, da ni jedan čovjek ne odbije otkupiteljsku snagu tvoga presvetog tijela i krvi, molimo te. Za ovu tvoju obitelj koja se sabrala na euharistijsko slavlje, da ju obdariš darom svoga duha kako bi radosno služila tebi u braći i sestrama, molimo te. Za naše pokojne koji su prešli s ovoga svijeta, da ih po svojoj vazmenoj žrtvi uvedeš u vječnu radost nebeskog kraljevstva, molimo te. Zahvalimo se i osobno kratko na gospodinovo srce, kako bismo čuli njegove otkucaje, ali kako bismo onda na pravi način mogli moliti. Uključimo u tu molitvu sve one potrebe za koje osjećamo da bismo ih trebali večeras izgovoriti, posebno ovo vrijeme, pandemiju, one koji su najviše pogođeni, sve one koji se boje, sve one koji su bolesni, ali i one koji im služe, one koji se trude da bi sustav funkcionirao, one koji su nestrpljivi, one koji su strpljivi, one koji su zbog ovog ugroženi psihički, one koji su zbog ovog ugroženi ekonomski. Evo, nesimo i svoje najbliže. Neka i ova naša molitva bude znak da smo slobodni. Slobodni za služenje u ljubavi. A sve to molimo po našem gospodinu i bratu, koji se večeras od nas oprašta, ali ne zato da nas ostavi zauvijek, nego da bismo bili s njime zauvijek. Isusu Kristu, gospodinu našemu, koji živi i kraljuje u vijeke vjekova.
Dozvolite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Gospodine, kad god se slavi spomen ove žrtve, izvršuje se dijelo našeg otkupljenja, zato daj da dostojno slavimo ta otajstva po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Gore srca i na vas slavina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda i svagdje zahvaljujemo Tebi. Gospodine Sveti Oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu, On pravi i vječni svećenik, naredio je obred sveudiljne žrtve, prvi se prinio tebi za spasenje svijeta i nama zapovjedio da to činimo njemu na spomen. Njegovo nas žrtvovano tijelo u pričesti krijepi, a krv prolivena od svih grijeha čisti. Istoga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom, pjesmu tvoje slave pjevamo bez prestanka. Uistinu sveci Gospodine, i pravo je da te sve stvorenje tvoje slavi, jer po svome Sinu, Gospodinu našem Isusu Kristu, djelotvornom snagom Duha Svetoga, svemu daješ život, sve posvećuješ i neprestano okupljaš svoj narod, da od istoka sunčanog do zapada prinosi čistu žrtvu imenu Tvome. Stoga te smjerno molimo, Gospodine, udostoj se tim istim duhom posvetiti ove darove koje ti donosimo za žrtveni prinos, da postanu tijelo i krv tvoga Sina, Gospodina našega Isusa Krista,
koji nam je povjerio slaviti ova otajstva. One noći kad je bio predan, on uze kruh, tebi zahvali, tebe blagoslovi, razlomi kruh i dade ga učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kaleš, tebi zahvali, tebe blagoslovi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Zato, Gospodine, slavimo spomen spasonosne muke Sina Tvoga, veličanstvenog uskrsnuća i uzašašća u nebesku slavu, te iščekujući njegov drugi dolazak, zahvalno ti prinosimo ovu žrtvu živu i svetu. Pogledaj, Gospodine, prinos crkve svoje, onu istu žrtvu po kojoj si nam darovao pomirenje. Okrijepi nas tijelom i krvlju Sina svoga, ispuni njegovim svetim duhom, te u Kristu budemo jedno tijelo i jedan duh. Učinio nas Duh Sveti vječnim darom za tebe, da zadobijemo baštinu s tvojim odabranicima, s blaženom djevicom Bogorodicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i tvojim svetima i slavnim učenicima i svima svetima. Uzdamo se da će njihov nam zagovor uvijek pomagati. Molimo te, Gospodine, da ova žrtva našega pomirenja bude za mir i na spasenje svega svijeta. Crkvu svoju na putu zemaljskom utvrđuj u vjeri i ljubavi. Zajedno sa slugom svojim papom našim Franjom i biskupom našim Matom, sa zborom biskupa, sveukupnim svećenstvom i narodom što si ga sebi stekao. Usliši molbe ove svoje zajednice koja tvojom milošću ovdje pred tobom stoji. Sve sinove i kćeri svoje širom svijeta ti, blagi Oče milostivog, sebi privedi. I našu pokojnu braću i sestre, i sve koji u tvojoj ljubavi prijeđoše s ovoga svijeta, dobrostivo primi u svoje kraljevstvo, gdje se i mi nadamo zajedno s njima vječno uživati u tvojoj slavi, po Kristu našem Gospodinu, po kojemu sva dobra svijetu daješ. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava
u sve vijeke vijekova. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja, zato s pouzdanjem smijemo govoriti: Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima: mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Amen. Mir Gospodnji bio vas da s vama. Evo, za koji trenutak ćemo pristupiti pričesti, mi koji smo ovdje, no to možete napraviti vi koji niste ovdje na duhovan način, pa evo, pozivam sve vas, pozivam sve nas da se pripravimo za ovaj trenutak osobnog susreta s Gospodinom. Jaganjca Božjega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu Jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Thank you.
Pomolimo se. Svemogući Bože, ovdje nas na zemlji krijepiš večerom svoga Sina. Daj nam uživati na njegovoj vječnoj gozbi. Po Kristu Gospodinu našemu.